Evo, ja bih želio prokomentirati jednu, moram reći po mom sudu, skandaloznu jučerašnju izjavu koja je došla od predsjednika vlade i nekih drugih državnih dužnosnika, a vezana za moguću najavu, čak meni pravu najavu štrajka prosvjetnih radnika nakon jučerašnjeg sastanka kojega su održali predstavnici sindikata u obrazovanju, gdje direktno, gdje direktno optužio sindikate da su politički instrumentalizirani od socijaldemokrata. Dakle, izjava kojom on pokušava činjenicu da je sam ja jučer doista bio u sindikatu i da je u vrijeme mog boravka u sindikatu i razgovora s sindikatima koji nije niti neobičajen, niti je bio samo jučer, nego je vrlo čest, pokušao protumačiti kao instrumentalizaciju sindikata od strane jedne političke stranke kao nešto što je tobože nedopustivo, nekorektno i krajnje politički dubiozno. Dakle, kad bi se sad našalio, rekao bih ovako, sindikati kad su dobili taj sjajni uradak zvan uredba o plaćama su bili strašno veseli, oni su bili oduševljeni i onda se pojavio iz političkih stranaka Davorko Vidović i rekao, puj pike ne važi, to ništa ne valja, idemo sada štrajkati, idemo rušiti vladu. Dakle, to je pomalo i infantilna i nevjerojatno plitka izjava koja u sebi sadrži i, ja bih rekao, jednu notu nečega krajnje politički neprihvatljivog. Predsjednik vlade sebi dozvoljava da uspostavlja demokratske standarde, dovodi u pitanje činjenicu da socijaldemokrati po naravi stvari, po svojoj vokaciji, jesu bliski sindikatima, jesu bliski onima koji se nalaze s druge strane tarifnog ugovora, a to su radnici, iako moram reći da mi socijaldemokrati imamo odlične kontakte i sa poslodavačkim udrugama, odradili smo čak neke vrlo interesantne i za poslodavce dobre stvari, primjerice, prošle godine smo se izborili da ne moraju plaćati konverziju i uštedili tim malim poduzetnicima oko 23 milijuna kuna na taj način. Dakle, Vilim Ribić, Nestor, doajen sindikalnog pokreta u Hrvatskoj ovih 30 godina, nakon svog umirovljenja jest član socijaldemokrata i mi, dakako, razgovaramo sa svim sindikatima i mi smo ti koji smo sa sindikatima dužni razgovarati, pa i u ovom vrlo važnom projektu koji se tiče plaća kao ključnog, važnog, najvažnijeg elementa nekakve moguće reforme javne uprave koja je državni prioritet, ja bih rekao, Hrvatske. Dakle, te kontakte imamo, imat ćemo ih i ni na koji način ne smatramo da bi takvi kontakti, da pače, bili poželjni za sve one koji sebe nazivaju lijevim političkim strankama. Mi za sad, čini mi se, imamo jedini tu vrstu kontakata. Ograđujemo se od toga i mislimo da je to prilično glupava optužba, ako je to optužba uopće, da mi dirigiramo sindikatima i mislimo da je riječ ovdje manipulacija koja ide od predsjednika HDZ-a primarno usmjerena prema njihovom članstvu. Moram reći da je dosta zanimljivo da dok sam ja još bio u sindikatu, novinarka HRT-a je postavljala to pitanje, pa je i to zanimljivo kako se zna gdje se ja nalazim u kojem trenutku i da se baš to pitanje postavi na jednoj preskonferenciji. Evo, imate li pitanja u vezi s tim? Još sve je jasno. Ok, hvala vam lijepo. Tamasi se zaletio.